se ne radi samo o odgajateljima i obrazovanju sa vaše strane, da se radi o svim radnicima u dječjim vrtićima, o tehničkom osoblju, spremačicama, o kuhinjama, o svima koji rade u tom sustavu i jednostavno tako to treba shvatiti. Ja ću vas podsjetiti da ove skupove, evo ovdje organiziramo mi jer smo tu gotovo jedini, ali zajedno organiziraju osim udruge Sidro koja je inicijator svega skupa, Sindikat Istrekovreda Dalmacije, Sindikat radnika u odgoju i obrazovanju Hrvatske, Sindikat odgoja i obrazovanja Hrvatske i Sindikat odgoja, medija i kultura Hrvatske.